Marširamo za društvo u kojem umirovljenice ne kopaju po smeću. Migrantkinje se ne prebija na granicama i baca natrag u rijeke, a trans osobama ne ugrožavaju životi, ni u saboru, ni na ulici, ni online. Marširamo za društvenu jednakost! Oni koji kleče na trgovima, ne u poniznom, nego u prijetećem stavu, linča gomila, spremni su žene spaliti na lomači vlastitih frustracija i neprilagođenosti. Desetljećima kasnije i dalje smo svjesne da država i društvo nisu tu za nas. Zemlja je crna, tijelo je bijelo, svjetlost je bolna, nebo je daleko, misao je grešna, ja sam samo žena. Noseći vodu, nosila sam rijeke, mora, cijeli svijet sam iznijela na svojim rukama. Ja neću više čekati ni dan.